sve od sebe, a oni samo odlaze. Možda ti to nitko nije rekao, ali ljudi ne cijene što im dolaziš trčeći. Ako se u ovome pronalaziš, komentiraj pronalazim se i obavezno se pretplati na kanal. Momak je sjedio u kafiću i čekao poruku, već 3 sata. Telefon je bio tih, a on sve nervozniji. Možda je zaboravila, mislio je. Možda je zauzeta, možda. Ova situacija bila mu je poznata, prečesto poznata. Uvijek je bio taj koji se javljao prvi, koji je organizirao, koji je trčao za ljudima. I uvijek se pitao zašto oni ne čine isto za njega. Možda se i ti prepoznaješ u ovoj priči. Možda si i ti taj koji uvijek piše prvi, koji poziva na kavu, koji se trudi, a drugi, oni samo gledaju. Zašto uopće trčimo za ljudima? Momak se sjetio se djetinjstva. Majka mu je uvijek govorila, budi dobar pa će te svi voljeti. Otac, pokaži da se vrijediš, da se potrudiš. U školi je bio taj koji je dijelio slatkiše da bi imao prijatelje. Na fakultetu onaj koji je radio sve grupne projekte sam, samo da se drugi ne naljute. Na poslu onaj koji radi prekovremeno bez pitanja. Učimo da ljubav treba zaslužiti. Već kao mala djeca shvaćamo, ako budeš dobar, mama će te više voljeti. Ako se potrudiš, tata će biti ponosan. Ako ugađaš, nećeš ostati sam. I tako odnosimo taj obrazac u odrasle odnose. Trčimo, dokazujemo se, ugađamo. Mislimo da ako dovoljno volimo, oni će ostati, ali često odlaze. Trčimo jer se bojimo ostati sami, jer vjerujemo da naša vrijednost ovisi o tuđem prihvaćanju, jer duboko u sebi mislimo da nismo dovoljno dobri sami po sebi. Postajemo ovisni o tuđem odobrenju kao o drogi. Svaki put kad netko ne odgovori na poruku, osjećamo fizičku bol. Svaki put kad netko ode, osjećamo da nismo bili dovoljno dobri. Što se dogodi kad konačno staneš? Prošlog mjeseca donio je odluku. Prestao je slati poruke prvi. Prestao pozivati na kavu. Prestao se javljati na svaki poziv. Prestao moliti za pažnju. I onda je počeo najteži period njegova života. Prvi tjedan, panika. Što ako me sada nitko neće? Što ako sam napravio grešku? Što ako me svi zaborave? Drugi tjedan, ljutnja. Zašto ja uvijek moram biti taj koji se trudi? Zašto oni nikad ne pozovu mene? Zašto uvijek ja dajem, a oni uzimaju? Treći tjedan, tuga. Možda stvarno nisam dovoljno vrijedan. Možda je problem u meni. Možda se nitko neće javiti jer jednostavno nisam dovoljan. Ali 4. tjedan donijelo je nešto neočekivano. Tišinu. I u toj tišini mir. Kolegica s posla, koja mu nikad nije odgovarala na poruke, nestala. Prijatelj koji ga je zvao samo kad mu je trebao novac, nestao. Djevojka s kojom se viđao, koja je uvijek bila možda zauzeta, nestala. I tad je shvatio najvažniju istinu. Nisu oni nestali jer se on prestao truditi. Oni nikad uopće nisu ni bili tu. Kad prestaneš trčati, počinješ vidjeti. Ne ono što si želio vidjeti, nego ono što je stvarno tu. Psihološka tajna koju ti nitko ne govori. Postoji psihološki princip koji se zove što je previše dostupno, postaje nevidljivo. Kad stalno jurimo za nekim, šaljemo nesvjesnu poruku. Ja sam manji, ti si veći. Ja trebam tebe više nego ti mene. Ljudi to osjete. Čak i oni koji te vole počnu te uzimati zdravo za gotovo. Jer zašto bi cijenili nešto što uvijek mogu imati? Ljudi s nesigurnim stilom vezivanja, a to smo mnogi od nas zbog načina na koji smo odgojeni, stalno traže potvrdu. Ali što više tražimo, to manje dobivamo. Stajanje nije znak slabosti. To je unutarnja snaga, to je samopoštovanje, to je razumijevanje da tvoja vrijednost ne ovisi o tuđem priznanju. Kako prestati trčati za drugima? Praktični koraci.
Naučio je primijetiti kada se osjeća odbačeno i ne reagirati impulzivno. Kad osjeti tu staru potregu da pošalje poruku, da pozove, da objasni, napravi pauzu od 24 sata. U toj pauzi pita se: što mi tijelo govori? Gdje osjećam napetost? Što se događa u meni? Drugi korak. Povuci se. Promatraj. Ne traži potvrdu. Prestani slati poruke prvi. Prestani biti uvijek dostupan za sve. Vježbaj biti sam sa sobom. Treći korak. Postavi sebi pitanje: zašto mi je toliko važno da me ova osoba voli? Što ta osoba predstavlja za mene? Koju ranu u meni to otvara? Jesam li tražio oca u toj osobi? Majku? Prihvaćanje koje nikad nisam dobio. Četvrti korak. Vrati se sebi. Ne u inat, nego u istinu. Počni raditi ono što te veseli, bez ičijeg odobrenja. Razvijaj hobije koji te ispunjavaju. Radi na sebi, za sebe. Transformacija kroz stajanje. Sljedeći put kad mu je šef dao zadatak u 5 navečer za sutra ujutro, rekao je: mogu, ali neću stići prije kraja sljedećeg dana. Stari ja bi radio do 3 ujutro da ugodi. Kad ga je djevojka nazvala u ponoć jer joj je dosadno, nije se javio. Stari ja bi skočilo iz kreveta da joj bude zabavno. Kad ga je prijatelj zvao za novac, rekao je ne. Stari ja bi posudilo i ono što nema. I dogodilo se nešto čudno. Šef ga je počeo više poštovati. Počeo ga je pitati za mišljenje. Prestao ga je tretirati kao robota. Ta djevojka je prestala zvati, ali se pojavila nova. Ona koja ga je zvala samo zato što ga je htjela vidjeti. Ne zato što joj je trebala zabava. Prijatelj je nestao, ali se pojavio drugi, koji ga je pozivao na kavu samo da popričaju, ne da traži usluge. Ti nisi manje vrijedan zato što se netko udaljio. Možda su samo oni bježali od sebe. Možda ti predstavljaš ogledalo njihovih nesigurnosti. Iskustva koja bolje razumiješ kad staneš. Pogledao je stare poruke na telefonu i vidio obrazac koji ga je šokirao. Uvijek on piše prvi. Uvijek on predlaže. Uvijek on se trudi. Oni samo biraju. Gledat ćeš poruke koje nikad nisu stigle i bit će ti jasno: nisi im nikad bio prioritet. Bio si opcija, plan B, netko za dosadne večeri. Shvatio je da se mnoge godine borio za pažnju ljudi koji ga uopće nisu htjeli, koji su ga koristili kad im je trebao, a zaboravljali kad im nije bio od koristi. Osjetio je mir, ne zato što je dobio odgovor, nego jer ga je prestao tražiti. Prestao je čekati potvrdu od ljudi koji mu je nikad nisu ni namjeravali dati. Bio je tužan, ali slobodan. Počeo je cijeniti one rijetke koji su ostali kad nije ništa tražio. Shvatio je da je godinama bio zavisan od drame, ne od ljubavi. Prestati trčati ne znači prestati voljeti. To znači prestati se gubiti zbog onih koji ne znaju primiti tvoju ljubav. To znači razlikovati ljubav od očaja. Djevojka koja je došla u život. 3 mjeseca nakon što je prestao trčati za ljudima, dogodilo se nešto što nikad neće zaboraviti. Sjedio je u kafiću, čitao knjigu, kad je djevojka za susjednim stolom rekla: oprostite, je li to knjiga o psihologiji? Razgovarali su sat vremena, o knjigama, o životu, o snovima. Kad je trebala ići, rekla je: bilo mi je lijepo razgovarati s vama. Volim ljude koji razmišljaju. Sljedeći dan mu je poslala poruku: imate li vremena za kavu? Htjela bih nastaviti jučerašnji razgovor. Ona ga je pozivala, ona je predlagala,
Ona je pokazivala da joj je stalo. Zašto? Pitao ju je nakon mjesec dana. Jer niste pokušali me impresionirati, odgovorila je. Niste se trudili biti netko drugi, bili ste samo svoj i to je bilo dovoljno. Mnogi muškarci mi odmah pokušaju dokazati koliko su uspješni, koliko zarađuju, što sve mogu učiniti za mene. Vi ste samo bili tu, prisutni, autentični. I tu je shvatio najveću istinu svog života. Kad prestaneš tražiti ljubav, ljubav te pronađe. Kad prestaneš se dokazivati, ljudi vide tvoju pravu vrijednost. Kad prestaneš biti očajan, postaneš privlačan. Zašto se ovo događa? Dublji uvid. Postoji znanstveno objašnjenje zašto ovo funkcionira. Kad stalno tražimo tuđu pažnju, naš mozak je u stalnom stresu. Proizvodi kortizol, hormon stresa. Ljudi to osjete. Osjete našu nesigurnost. Ali kad se umirimo, kad prihvatimo sebe, proizvodimo druge hormone. Ljudi osjete naš mir i mir koji privlači. Sigurne osobe privlače sigurne osobe. Mirne osobe privlače mirne osobe. Kad prestaneš bježati od samotnosti, ona prestaje biti neprijatelj. Postaje saveznik. U tišini samotnosti susrećeš sebe. I tek kad se sretneš sa sobom, možeš se istinski susresti s drugim ljudima. Lekcije koje je naučio. Prva lekcija. Ljudi koji te istinski vole neće te testirati. Neće tražiti da im dokažeš vrijednost. Oni je već vide. Druga lekcija. Kvaliteta je važnija od kvantitete. Bolje je imati jednu osobu koja te vidi nego 100 koje te ignoriraju. Treća lekcija. Tvoja vrijednost ne ovisi o tuđem priznanju. Ti si vrijedan jer postojiš. Ne zbog onoga što radiš, nego zbog onoga što jesi. Četvrta lekcija. Samotnost i usamljenost nisu isto. Možeš biti sam, a ne usamljen. Možeš biti okružen ljudima, a osjećati se usamljeno. Peta lekcija. Kad prestaneš moliti za ljubav, ljubav dolazi prirodno. Kad prestaneš tražiti poštovanje, ljudi te spontano poštuju. Dublje razumijanje puta koji te čeka. Ali ovaj put od trčanja do stajanja nije lagan. Postoje faze kroz koje ćeš proći i važno je da znaš da su normalne. Prva faza je šok. Ne mogu vjerovati da oni neće doći k meni. Tijelo još uvijek žudi za tim adrenalinom traženja. Ruke ti se same pokušavaju dosegnuti telefona. Druga faza je pregovaranje sa sobom. Možda samo ovaj put. Možda samo jedna poruka. Možda će biti drugačije. Ali neće biti. Jer problem nije bio u načinu kako si pristupio. Problem je bio u tome što si uopće pristupao. Treća faza je ljutnja na sebe. Zašto sam tako glup? Zašto sam toliko vremena gubio na njih? Ne budi ljut na sebe. Bio si čovjek koji je volio. To nije grijeh. Četvrta faza je nostalgija. Prisjetit ćeš se lijepih trenutaka sa tim ljudima. I to je u redu. Možeš biti zahvalan za lijepe trenutke. A istovremeno prihvatiti da su ti ljudi završili svoju ulogu u tvom životu. Peta faza je prihvaćanje. U redu. Ako želi biti tu, bit će. Ako ne, također u redu. I ova faza donosi mir. Šesta faza je zahvalnost. Zahvalnost sebi što si imao hrabrosti stati. Zahvalnost ljudima koji su otišli, jer su ti pokazali tko stvarno jesi. Zahvalnost za sve što je dovelo do ovog trenutka. A sedma faza, to je radost. Radost što konačno možeš biti svoj bez isprike.
Radost što imaš prostora za prave ljude, radost što si slobodan. Kako prepoznati prave ljude kad dođu? Jer doći će. Ali možda ih nećeš prepoznati odmah, jer su drugačiji od onih na koje si navikao. Pravi ljudi neće ti stvoriti dramu. Nema igranja, nema testiranja, nema možda. Oni kažu da ili ne. Jasno i direktno. Pravi ljudi će pokazati zanimanje za tvoj unutarnji svijet. Neće pitati samo što radiš, nego što osjećaš, o čemu razmišljaš, što te veseli. Pravi ljudi će biti konstantni. Neće biti tu jednom, a sljedeći put hladni. Njihova energija prema tebi neće ovisiti o njihovom raspoloženju. Pravi ljudi će poštovati tvoje granice. Poruka svima koji slušaju ovo. Ako se prepoznaješ u ovoj priči, znam kako se osjećaš. Znam tu bol kad tražiš odgovor, a niko ne odgovara. Znam taj strah da ćeš ostati sam ako se prestaneš truditi. Ali znaj ovo, ti si dovoljno vrijedan, upravo takav kakav jesi, upravo sada. Ne trebaš se mijenjati da bi te neko volio, ne trebaš biti savršen, ne trebaš trčati za nikim. Oni koji trebaju doći u tvoj život, doći će. Oni koji trebaju otići, otići će. Tvoj je posao samo da budeš svoj. Ne trči, stani i vidi tko ostane, jer oni koji ostanu kad ne tražiš ništa, oni su tvoji ljudi. Oni su tvoja istinska obitelj. Oni su razlog zašto se isplatilo stati. Ako te je ovaj video dotaknuo, komentiraj, stajem i više ne trčim. Podijeli svoju priču u komentarima, možda će nekome pomoći. Pretplati se na kanal ako želiš više ovakvih poruka koje liječe i vraćaju snagu. I zapamti, ti si dovoljno vrijedan, upravo takav kakav jesi, upravo sada.